Na izložbi asocijacije mlada slikarica je prikazala nekoliko različitih stilskih interpretacija. Kritičari se usuglasili kako je, unatoč mladosti, Maja umjetnica sa vrlo zrelim promišljanjem. Znači, imamo jedna vrlo poetična djela u duhu lirske abstrakcije, potom snažna, sugestivna, ekspresivna djela sa vrlo dramatičnim nabojem. Izložila je također dva djela u duhu nadrealizma. I onda imamo jedan grafički ciklus koji je u potpunosti suprotnost sa tim slikarskim jezikom. Po vokaciji koloristice umjetnica reducira motiv i u likovnom istraživanju propitkuje nove suvremene materijale i likovne odnose u skladu sa svojom nutrinom. Zbog čega izložba nosi naziv asocijacije? Svaki detalj, svaki motiv na mojoj slici nije točno definiran. I kada sam stvarala svaku sliku i svake mrlje koju sam na kraju istraživala, uvijek mene na nešto asocirala. Ljudski lik, životinja, pejzaž, sve me uvijek asociralo na nešto. Za bivšu polaznicu svoje škole slikanja njezin učiteljima samo riječi hvale. Ističe kako Maja još uvijek istražuje sebe u svojim djelima. Ne mislim da je to nešto završeno, nego će sigurno nastaviti dalje i u tehnikama različitim i u motivima. Mene ohrabruje njena sloboda i to njeno istraživanje da je ušla u jedan put koji je neiscrpan i koji ni sama možda ne zna do čega će je dovest, ali bitno je da radi i da istražuje. Otvarajući izložbu, gradonačelnik Livna Darko Čondrić pozvao je talentirane sugrađane da svojim kistom, kao i Maja, učine Livno boljim mjestom za život. Da ovaj kulturni događaj bude još svečaniji, pobrinuli su se mladi glazbenici Marko Omazić i Ante Brčić, pokazavši i na taj način svestranost livanjskih talenata.